Dragi moji, dobro mi došli u Radine poslastice. Danas ću podijeliti s vama recept za bojem tortu. A kako ću raditi ovu tortu i kako će izgledati, ja vas pozivam da ostanete sa mnom do kraja ovog videa. Najprije ću napraviti smjesu od koje ću praviti kore. Stavit ću 100 g putra i kratko ću izmiješati sa 180 g šećera. Pa ću onda dodati ostale sastojke. Sad ću dodati 3 jaja. Ću dodati i 200 g oraha. U stvari ja sam malo pomiješala, malo oraha, malo lješnjaka. Dodat ću i 180 g brašna. I na kraju dodat ću 200 g otopljene i ohlađene čokolade. Dodajte jednu kašicu vanila ekstrakta. Od ove smjese napravit ću 5 kora. Ja sam izrezala ovdje promjera 23 cm. Ovo rasporedite i to je to. Evo, svih 5 korica sam namazala i sad ću staviti peći na 180 stupnjeva Celzijusa 10 minuta. Sad ću skuhati i kremu. Ovdje imam 500 ml mlijeka, malo ću ostaviti da izmutim gustin ili brašno. Dodat ću 4 kašike šećera i jednu vanilija šećer. Trebat će mi i 3 žumanjka. Dodat ću 2 kašike gustina. Dodat ću 1 puding od vanilije. Ovo ne mora, možete sve samo gustin. I sad ću ovo sve ukuhati u mlijeko. Evo, sad se već fino zgustilo. Ovo ću ostaviti da se ohladi, pa ću izraditi putar i sve sjedinići. Za ovu tortu ja ću koristiti 2 fila. Ovdje sam stavila 275 g čokolade i sad ću preliti sa 300 ml vruće slatke pavlake. I napravila sam ganaš. Okay, ovo ću također sad ohladiti i ovo će biti druga krema. Sad ću završiti kremu tako što ću 175 g putra izmutiti najprije samog, pa ću dodati ovaj kuhani fil. Evo i završila sam ovu kremu. Ovdje sam stavila 225 g ganaša koga sam napravila, ostatak ću ostaviti da imam za okolo ukrasiti. I dodala sam 150 g nutele. To ću izmiješati i to će biti jedan fil. I sad ću nafilovati ove kore, svih 5 kora. Znači, filovat ću na 4 mjesta. Svaku koru ću premazati sa malo mlijeka, ja sam dodala ruma, ali ne morate, može biti samo mlijeko. Malo natopite da brže omekšaju. Najprije ću staviti tamni fil, ovaj sa nutelom. Dodat ću ovu svijetlu kremu od ozgo. Sljedeća kora. Znači opet tamni fil i tako. Možete staviti i više ovoga čokoladnog fila ili ganaša, ali mogu vam reći da je ovo sasvim, sasvim dosta. Ovaj svijetli fil. I stavit ću zadnji dio svijetle kreme.
stavit ću zadnju koru. Naravno, i ovu ću koru premazati sa mlijekom. Ja ću sad ovako ostaviti da se stegne najbolje preko noći i da ujedno ove kore omekšaju, pa ću samo malo dekorisati. Malo ću vam samo pokazati kako ću dekorisati. To je nešto što se zovu ruski ovi nastavci za ukrašavanje koji prave oblik cvijeta. Sad ovo su tulipani, već šta god da jesu. Znači samo ovo malo podignete i dobijete razne malo zatvorene, više otvorene, kako koji. Malo se tu možete sad igrati sa ovim bojama, pomiješati. Ja malo pomiješam bijele, malo ove roza. A kremu sam napravila od putra, šećera u prahu i bijele čokolade. Naravno, ostavit ću vam recept. Evo ovako, sad ću još malo dodati kao listića. I tako, vrlo jednostavno, a ipak lijepo. Malo sam sad uzela zelene boje i sad napravite kao list. Otprilike ovako. Sad ću odrezati da vidite presjek ove torte. Malo ću pokvariti ove moje ruže, ali Bože moj. I evo, presjek izgleda ovako. Malo bi se ovaj vrh poremetio, ali nikakav problem. Torta izgleda baš fino, bogata, a ja znam da je i veoma ukusna. Ovo je bojem torta. Ja vjerujem da ste imali prilike do sad probati barem jednu verziju bojem torte, ali za koju god verziju se odlučite, bojem torta je jedna od najljepših torti. Ja sam ovaj put malkice izmijenila. Dodala sam dva fila, ali to je sve po izboru, nije neophodno. U svakom slučaju, preporučujem vam ovu tortu ako vi imate neka vaša porodična slavlja. Hvala vam što ste danas bili sa mnom i pogledali ovaj video. Mi se uskoro vidimo s nekim novim prijedlozima. Do tada vas sve skupa puno, puno pozdravljam.